Dobar dan, poštovanje, lijep pozdrav svima. Zahvala prije svega na odzivu i na ovo izvanredno obraćanje i na ukupnom radu i praćenju onoga što se događa na terenu. Znamo da je i medijima kao i svima ostalima teška situacija i teško prihvatiti sve informacije i prikupiti sve ono što je potrebno da bi javnost bila informirana. Iz tog razloga se i mi trudimo i nastojimo sa svježim informacijama redovito izlaziti i obraćati se javnosti. Nakon što je prošla noć i nakon što je konsolidirano stanje na terenu koliko se moglo do krajnjih granica, imamo određene korekcije konačnih podataka, s tim da sada možemo kazati da su to u ovom trenutku do ovoga, dakle, sata do 10 sati danas, službeni podaci. Hercegovačko-Neretvanska županija pogođena katastrofalnim poplavama koje su prouzročile pokretanje tla, urušavanje brda, dakle, odrone, klizišta i poplave, odnijela je do sada potvrđenih 13 života. Jučer se je spominjala brojka od 16 koju smo i mi iznosili, međutim dogodilo se nakon sabiranja podataka i nakon konsolidiranja, kažem, stanja na terenu, utvrđeno je da su 3 tijela 2 puta prijavljena od strane različitih službi, tako da je sada ta brojka korigirana na brojku 13, od čega je jedna smrtno stradala osoba na prostoru Konjica, konkretno iz Buturović polja, 12 smrtno stradalih osoba iz Jablanice, dominantno Donja Jablanica, od 12 mrtvih u Jablanici, 11 je sada identificirano, za jednu osobu se ne zna tko je, vodi se kao NN, te se pretpostavlja da nije žitelj Jablanice jer se nastoji identificirati žrtve u suradnji sa mještanima. Službeno brojke o nestalima jučer su poprimale velike razmjere, što nije neočekivano i što je sve ovo u onom kaotičnom stanju koje smo preživjeli tijekom posljednja više od 24 sata razumljivo. Međutim, službene brojke kažu sljedeće. U Konjicu se trenutno traga za 4 osobe koje su prijavljene kao osobe kojima se ne može ući u trag. U Jablanici je riječ o 6 osoba, s tim da se pretpostavlja lokacija na kojima ima 6 zatrpanih tijela za kojima se u ovom trenutku traga, razgrće se mulj, razgrćuju se nanosi stijena i kamenja. Mi ne želimo izlaziti s podacima preuranjeno, dakle tih 6 osoba se u ovom trenutku vodi nestalima. Raduje me izvijestiti da je majka koja je nažalost jučer izgubila svoju nerođenu bebu stabilno, nije još uvijek izvan životne opasnosti, ali su me izvijestili da je stabilno i nalazi se na liječenju u Regionalnom medicinskom centru doktora Safeta Muća u Mostaru, jednako kao i onaj dječačić koji je izvučen euforovim helikopterom, koji je u potpuno stabilnom stanju i izvan životne opasnosti. Prohodna je u ovom trenutku prometna veza između Konjica i Jablanice, što je podatak koji je jučer objavljen, međutim probijen je i koridor prema općini Prozor Rama. Jednim trakom se može prometovati, s tim da u oba smjera je promet otvoren samo za spasilačke službe, odnosno za interventne postrojbe koje sudjeluju u procesu spašavanja, tako da ne da se ne preporučuje, nego se zabranjuje, odnosno ponovno poziva i apelira da se ne kreće na put prema Jablanici. Prema Konjicu je sada dostupno prometovanje, ali prema Jablanici ne, kako ne bi dolazilo do zakrčenja prometnih čepova i dodatnih smetnji u naporima da se iznađu unesrećeni i žrtve ovih tragičnih razmjera, tragedije koja nas je pogodila. Jutros, ekipe su stalno na terenu, jutros je sa prvim jutarnjim svjetlom intenzivirana potraga i raskršćavanje, dakle, odrona, s tim da je se pristupilo intenzivnijem probijanju, odnosno nastojanju da se uspostavi što više prometnih koridora, tako da je mehanizacija koja je na terenu od juče pojačana novim strojevima koji su dopremljeni na lice mjesta. Za ljude koji krenu prema sjeveru iz Hercegovačko-Neretvanske županije u smjeru Rujišta preko Boračkog jezera, sugerira se da budu oprezni, jer prema informacijama koje smo mi dobili ne preporučuje se vozilima ispod razine terenskog vozila s obzirom na stanje na cesti. Dakle, ono što je čvrsta preporuka u ovom trenutku da se ide zaobilaznim putom preko Bugojna. Predsjednica vlade Hercegovačko-Neretvanske županije Marija Buhač zajedno sa predsjedateljicom Vijeća ministara Bosne i Hercegovine naputio u ovom trenutku prema Jablanici, gdje će se naći malo prije 11 sati i obići prostor Jablanice, nakon čega će posjetiti Konjic gdje će ih primiti gradonačelnik Konjica i dati će izjave na licu mjesta. Tehnički podatak, iz Zavoda za javno zdravstvo Hercegovačko-Neretvanske županije. Jutro su dvije epidemiološke ekipe krenule na teren, jedna na prostor Drežnice gdje se može doći vozilima, druga na prostor Jablanice i Konjica na licu mjesta će koordinirati s mjesnim vlastima i sa službama civilne zaštite kako bi utvrdili je li se negdje otvorila mogućnost provedbe žurne deratizacije, dezinsekcije, dezinfekcije prostora, a civilna zaštita radi na dopremanju potrepština, hrane, vode, lijekova i svega onoga što treba za unesrećene. Što se tiče ljudi koji su izgubili krov nad glavom, koji su sinoć trebali smještaj, glavnina, gotovo svi, zbrinuti su po obiteljskim domovima jer većina njih ima obitelji u Jablanici. Za one koji nisu imali gdje, osiguran je prihvat gdje su Stožer civilne zaštite i Vlada županije u športskoj dvorani u Jablanici jučer montirali 80 ležajeva za prihvat. Računali smo i na noć koja je pred nama, koja je bila neizvjesna s obzirom na prognozu i gdje se strahovalo od dodatnih velikih količina padalina, dodatnih odrona. Na sreću možemo kazati da je noć prošla stabilno s minimalnim padalina i da nije bilo dodatnih pomjeranja tla, odnosno novih zabilježenih žrtava u među vremenu. Ja vam još jednom zahvaljujem na razumijevanju, pogotovo zbog ove korekcije podataka. Ja vjerujem da ćete razumjeti stanje kaotično koje je, uspjelo se, evo, podvući crtu do ovoga trenutka. Naravno, sve novoga što bude izvještavat ćemo tijekom dana na vrijeme. Za vaša pitanja sam kao i uvijek otvoren. Izvolite. Darko, meni nije jasno, je li u pitanju 16 ovih ili 6 i još dodatno 6 o kojima se govore, koji su zatrpani? I drugo pitanje, s obzirom kad se pogleda ona fotografija koju objavljuje većina medija, dakle kamenolom koji se nalazi iznad Dogošnice, dole i Donje Jablanice, uvelike se špekulira da postoji kaznena odgovornost. Što se tiče nestalih, jučer pod pritiskom, dakle, silnih upita koje ja razumijem i kojima ne zamjeram uopće, i mi smo iznijeli podatak koji se spominjao na terenu, to je bio raspon 20 do 40 nestalih, to je podatak koji se spominjao među mještanima, među službama spašavanja, među aktivistima, volonterima koji su bili tu. Međutim, zbilja zbog svega ovoga, pogotovo zbog ove potrebe za korekcijom, želim govoriti od ovog trenutka samo ono što mi dođe potvrđeno, a depeše iz MUPA koje smo zaprimili, to je riječ o policijskoj postaji Jablanica i policijskoj upravi u Konjicu, su brojke koje sam malo prije iznio. Dakle, službeno broj nestalih je 10, 4 u Konjicu, 6 u Jablanici. S tim da u Jablanici pretpostavljaju, kako je poznata lokacija na kojoj se očekuje da će pronaći tih 6, oni kažu najmanje 6, ali u depeši piše 6 osoba za kojima se traga. Što se tiče kamenoloma, dakle, naravno da i mi pratimo sve ono što i vi pratite, informacije koje se pojavile, međutim u ovom trenutku ono što ja mogu kao predstavnik kriznog stožera i vlade kazati je da smo potpuno fokusirani na spašavanje ljudi, ljudskih života, nakon čega će uslijediti zbrajanje materijalne štete, izrada plana kako pomoći ovom prostoru. Što se tiče samog kamenoloma i tih nagađanja, je li ili nije ljudski faktor, nečija nepažnja ili kazneno djelo odgovorno za sve ovo, prvi ćemo biti na tomu tragu da se do kraja istraži od strane mjerodavnih institucija. Međutim, u ovom trenutku ja nisam adresa koja može o tomu govoriti. Ukoliko bi se utvrdilo, osobno mogu kazati, ali u ime cijele vlade, da smo prvi tu da, dakle, se najstrože kazni onaj ko bi bio odgovoran za ovoliku tragediju koja je ljude pogodila. Ali kažem, u ovom trenutku što se nas tiče, koji koordiniramo rad na terenu, potpuni je fokus na spašavanje ljudi. Izvolite. Ja imam tri pitanja. Samo izvolite. Kolege neće ljuto. Prva dva su vezana. Kakav je vodostaj jutros rijeke Neretve? Što ste jučer govorili s tim u vezi, moje drugo pitanje, je li bilo nekih eventualnih vanrednih mjera noćas u južnom dijelu, dolje u općini gradu, pardon, Čapljini, kakva je dolje situacija, da li eventualno ima nekih vanrednih mjera spremnosti? I moje treće pitanje, sinoć sam dobio informacije da bi navodno jedan dio tih nesrećenih ljudi trebao biti smješteni na području grada Mostara, Tarčinu, radnici u centru Salakovcima, da li imamo informaciju iz njih? Da počnemo od kraja, nemam informaciju za Salakovac, znam samo da su ljudi se nudili privatni smještaj za prihvat raseljenih, to će vjerojatno u koordinaciji na terenu s njima samima i njihovom željom i spremnošću da idu negdje drugdje. Većina ljudi želi, barem po onome što je meni preneseno, ostati blizu svojega doma, makar toga doma u nekim slučajevima nema. Ali tu kod svojih obitelji gdje se nekako osjećaju najsigurnije. Što će dalje biti ne znam, ali naravno da je za sve otvorena mogućnost, a što se tiče vlade, osiguran je, rekao sam, taj alternativni, odnosno jedan privremeni smještaj. Razlog je, dakle, i cilj je da nitko nije noćas ostao na hladnom, na mokrom, banka. Dakle, bio je prostor za zbrinjavanje i u slučaju dodatnih nepogoda tijekom noći dodatnog broja ljudi. Što se tiče stanja s Neretvom, ona je u konstantnom opadanju još od jučer ujutru. S obzirom na to da nije bilo većih padalina, stanje je nepromijenjeno. Što se tiče samog Mostara, ljudi postavljaju pitanje s obzirom na ona iskustva iz nekih prethodnih godina kad je bilo velikog plimnog vala, sjećamo se svi Bakine luke, naselja luka, Starog grada i slično, nije bilo ovoga naznaka da bi moglo doći do nekih kritičnih situacija, nije bilo ni takvih naznaka na branama, na hidrocentralama između Mostara i Jablanice, gdje su, kako su mene izvijestili, elektroprivrede stalno nadzirale stanje na terenu i popuštale taj tlak koji voda stvara. Što se tiče južnog dijela, ja sam jutros dobio izvješće našeg operativnog centra o stanju na terenu, jedino upozoravajuće mjesto za vodostaje, koliko sam upamtio, Trebižat. Dakle, sve ostale mislim da su u ovom trenutku rijeke pod nadzorom. Molim vas, kada su u pitanju stradali, da li postoji, pošto su identifikovani, da li postoji informacija koja je to starostna dob, da li su to u pitanju čitave porodice i da li su možda poznate okolnosti stradanja, da li su to urušavanja, utapanja ili šta? Razumijet ćete da s imenima ja neću izlaziti u javnost, s obzirom na to da ne znam jesu li sve obitelji upoznati i ne želim da ovo bude način na koji bi čuli za eventualnu smrt svojih najmilijih. Od 11 identificiranih na prostoru općine Jablanica, za troje ih u depeši koju sam ja jutro zaprimio iz policijske postaje nije navedena životna dob, za ostale sve su punoljetne osobe u pitanju. Ima istih prezimena na tome popisu, jesu li članovi iste obitelji ne mogu znati, ali razumijet ćete i to da kod manjih mjesta imate i istih prezimena koji su ili u nekoj rodbinskoj svezi ili ne moraju biti, tako da ne znam konkretno je li jedna određena obitelj u nekom većem broju pitanja, ali ima istih prezimena. Uglavnom posljedice odrona, urušavanja kuća, dakle nanošenje težih ozljeda. Neki mediji su objavili da je došlo do povlačenja GSS-a, je li to tako i ako jeste, zbog čega? Jučer u popodnevnim satima su odlukom Federalne uprave civilne zaštite u koordinaciji sa načelnikom općine Jablanica koji je na čelu civilne zaštite na terenu donijeli odluku da je potrebno smanjiti broj ljudi i volontera, odnosno ovih koji nisu u dijelu službenih postrojbi, kako bi se lakše koordinirao rad na terenu i kako bi se ti ljudi odmorili, s tim da su svi zamoljeni da ostanu blizu i ostanu u stanju pripravnosti. Upravo na tomu tragu jutros je, kako su mi javili iz operativnog centra, GSS ponovno na terenu od zore i pomažu u pretragama za unesrećenima. Jer su aktivni ili potraženi psi? Nemam informaciju. Da, kako mogu još jedno pitanje, ima li kakvi procjena kad bi se eventualno moglo uspostaviti veza između? Nema, rekli su da se radi na uspostavljanju što je više moguće prometnih pravaca prema Jablanici, međutim ne obećava onaj prizor koji smo svi vidjeli između Mostara i Jablanice, onaj dio kod Komadinova Vrela gdje je jedan dio promet CM17, nema ga, dakle doslovce je otišao u rijeku Neretvu, isto tako je veliko urušavanje prema Risovcu. Međutim, ne ulazim u struku, postoji vjerojatno neka mogućnost da se to barem privremeno riješi, rečeno je da se radi na terenu, kada će biti ne možemo predvidjeti. Hvala vam lijepo.